Na nogometnom igralištu u Banjolama predstavljen je Milan Academy Junior Camp, koji će se održati od 2. do 6. srpnja ove godine. U prisustvu mnogobrojnih roditelja i djece, organizator je održao prezentaciju kampa i upoznao roditelje o programu. Inače, osim u Banjolama, ovogodišnji Milan Junior Camp Hrvatska održati će se i u Zadru. I roditelji kao i sama djeca žele znati što će se tu sve skupa događati, što dobijaju dolaskom u kamp, kako izgleda svaki dan, koji je program rada, jutarnjeg treninga, popodnevnog treninga. Imat ćemo edukacijsko-zabavni program, znači u pauzama, karaoke, kvizove, crtanje za djecu, pjesmu smijeha. Tako da roditelji sigurno žele znati kome tih 5 dana po cijele dane daju djecu na čuvanje praktički. Što će oni raditi u tih 5 dana? Što je glavnina cijele priče? Pa glavnina je nogomet. U svakom slučaju glavnina je nogomet. Znači imat će jutarnji trening, popodnevni trening, imat će užinu, ručak u obližnjoj jednom restoranu. Taj edukacijsko-zabavni program koji će biti, eto, razbibri ga malo da ne bude samo lopta i samo trčanje u vrijeme kad je jako sunce, tako da malo to, da ih malo ublažimo taj dan. U svakom slučaju nogomet, puno nogomet. Tko će ih voditi? Znači, kamp vodi 4 trenera iz Milana. Znači, to su treneri koji rade u razvojnom centru AC Milana, službeni treneri koji dolaze, znači, samo za naš kamp. Uz njih ćemo imati 4 ili 5 lokalnih trenera, malo iz Banjola, malo iz Zadra, koji će u biti pomagači vezano za jezik, a i sami time će se malo educirati od kolega koji ipak rade u tako velikom respektabilnom klubu. Rekao je organizator i dodao kako su Banjole izabrali zbog pozicije blizine mora, dobrih terena i ugostiteljskih objekata, no ono što je najbitnije... Kome je predređen da bude nogometaš, on će biti nogometaš s našim kampom ili s nekim drugim ili bez njega. Znači, mi ne možemo puno utjecati. Prva tema, cilj svih ovih kampova je znači nekakvo zbližavanje djece. Djeca su po cijele dane nekakvim kompjuterima, laptopima i ostalim stvarima i ovo će im samo pomoći da se malo socijaliziraju, da se upoznaju u redu kroz nogomet, kroz treninge, upoznat će ljude ili dečke iz drugih gradova, iz drugih krajeva, čak i ima ih iz Italije i Slovenije već prijavljenih. U kamp se mogu prijaviti djeca od 5 do 17 godina. Prijaviti se mogu i cure, a cijena je 2200 kuna.